Neće proći bez cirkusa. Uvijek gdje sam ja, tu je cirkus. Dragi naš Čiro, dragi gospodine Blažević, naravno da neće biti cirkus, ali pokušat ćemo danas ovu tugu koju svi osjećamo pretvoriti u neke druge emocije, u ponos, u radost, u zahvalnost što se obogatio naše živote. Dame i gospodo, dobar vam dan, dobrodošli na komemoraciju počasnom prigodom Hrvatske nogometne reprezentacije gospodinu Miroslavu Čiri Blaževiću. Prije svega dopustite mi da ispred Hrvatskog nogometnog saveza još jednom izrazim najljublji sućut obitelji i najbližima gospodina Miroslava Čire Blaževića. Cijela nogometna obitelj stoji uz vas svim srcem. U svojoj veličanstvenoj karijeri Miroslav Blažević dotaknuo je živote mnogih pojedinaca, ali ostavio veliki trag u hrvatskom, ali ne samo hrvatskom, već evropskom i svjetskom nogometu. Stoga ne čudi danas ovdje vidjeti toliko poznatih lica, toliko uglednika nogometne, sportske, političke i društvene scene. U ime Hrvatskog nogometnog saveza, na čelu s predsjednikom Marijanom Kustićem, zahvaljujem na dolasku predsjedniku Republike Hrvatske gospodinu Zoranu Milanoviću, predsjedniku Hrvatskog sabora gospodinu Goranu Jandrokoviću, predsjedniku Vlade Republike Hrvatske gospodinu Andreju Plenkoviću, potpredsjedniku Hrvatskog sabora te ministrima Vlade Republike Hrvatske, gradonačelniku Zagreba gospodinu Tomislavu Tomaševiću, veleposlanicima i predstavnicima veleposlanstva u Republici Hrvatskoj, predstavnicima županija i gradova, predstavnicima FIFA i UEFA te drugih nogometnih saveza, Hrvatskom olimpijskom odboru na čelu s predsjednikom Zlatkom Matešom i svim sportskim savezima, aktualnim i bivšim izbornicima, igračima, članovima stožera Hrvatske nogometne reprezentacije, brojnoj delegaciji i prvoj momčadi građanskog nogometnog kluba Dinamo na čelu s predsjednikom Mirkom Barišićem, predstavnicima svih klubova u kojima Miroslav Blažević radio, kao i svim članovima nogometne obitelji, naravno brojnim predstavnicima medija i gostima svih sredstava društva koji su danas došli u obitelji i Hrvatskom nogometnom savezu proslaviti život i djelo Miroslava Čire Blaževića. Zahvaljujem na Hrvatskoj radioteleviziji na što ovo izravno prenosi svojim gledateljima i slušateljima koje ovim putem pozdravljam. Započet ćemo ovu komemoraciju jednim krimnim filmom na kojem se zahvaljujemo autoru Ivanu Žičku i redatelju Zlatku Mišu. Čuli smo za njega početkom 80-ih. Radio je neke dobre stvari u Švicarskoj. Pamtili su ga veliki novinari, znali su da je bio u Dinamu, Lokomotivi, Sarajevu, pa u Rijeci, da je dobro igrao i bio odlično ocijenjen i da je otišao u Sion. Znali su oni i da je rođen u Travniku, da je trebao napraviti karijeru kao skijaš, trkač, da su ga zaustavile ozljede i da je zagrizao u tvrdu koru trenerskog kruha. Norbert Tešman, on napiše u 24 sata, najče to nije novina u Švicarskoj. Ovo je najbolji trener na svijetu, za mene to kaže. I ja mu dala to povjerujem i rodi se jedna ideja, ako sam ja najbolji na svijetu, šta ja radim tu? Idem među najbolji igrači svijeta. To su Hrvati i to je bilo presudno. I hvala Bogu, ispalo je dobro da se ja vratim u Hrvatsku. Vratio se na mala vrata, prvo u Rijeku. Nisu ga baš mekali, pa je jedva dočekao poziv u Zagreb. Poziv u melankolični, upitnički. Joj, kako su lepo haklali naši stari u takav Dinamo gurnut na margine jugo-nogometa. Čiro kad je došao Dinamo, koji je rekao, ma neće moji imati 100%, može imati 120%. I Jurić je ono, najbrže što je moguće. I on je fascinirao, prvo je fascinirao tom činjenicom da je stigao jedan trener koji je bio posebno drugačiji, koji je bio uvijek od jedan fenomenalno, koji je uvijek bio ono, za mudu pismu kakvički. I došao je čovjek koji je bio izvanredan zabavljač, koji je svirao gitaru, koji je znao pjevati, koji je odlično pleše, koji je stvarno ono je čovjek za visoko društvo, za zabavu, za prezentaciju stvarno svega. Prvoklasna odjela, bijeli šal i zagrebačka nogometna rapsodija. Prva doktorska disertacija Miroslava Čire Blaževića. I za njega samoga neusporediva sa svime što je slijedilo, jer Dinamo 82. bio je mnogo više od nogometa.
da budem iskren, ja sam i nakon toga pravio velike rezultate, ali za mene je 82. najsvetlija, najvažnija u mojoj karijeri, jer nisam bio samo trener. Ja sam bio neki lider športski, ali lider. Palio sam vatru gdje se god moglo zapaliti da istaknem jedan značaj ponositi na što je taj hrvatski kojem ja pripadam. Na klupu Hrvatske nogometne reprezentacije sjeo je 1994. godine. Ja sam to mjesto ustupio Iviću, ali on je rekao ja to neću, to samo može Čiro. Vodio je Vatrene na prvom velikom natjecanju na Euro u Engleskoj 96. a dvije godine kasnije s neponovljivom generacijom 98. ucrtao je mladu hrvatsku državu na kartu svijeta. Francuska broca, novo remek dijelo. Trener u punoj snazi, ali i čovjek koji usađuje vjeru i snagu svojim sinovima, svojim igračima. Jer volio mi ja ne da li ću kjera za 10 pa postupiti. Jer da te ga to smijeti. Kapa ozlijeđenog francuskog žandara, uspjeh, znanje i šar, neponovljivi, jedinstveni šar kojim je rušio sve barijere. Doček u Hrvatskoj u Zagrebu bio je prvi veliki nacionalni doček, sjeme iz kojeg će niknuti svi kasniji uspjesi. Miroslav Čiro Blažević, dječak iz Travnika, klinac čije su djetinstvo i mladost obilježavale i tragedije, bio je na vrhu svijeta. Postao je trener svih trenera i ostao to za vječnost. Dinamo, Sion, Graskopres, Rijeka, Osijek, Hajduk, Nant, Pao, Varteks, Zagreb, Hrvatska, Švicarska, Iran, Bosna i Hercegovina od 1963. do 2015. godine i Zadra. Klubovi, reprezentacije, 72 puta vodio je Hrvatsku, nitko nije toliko. Sad kad mene se osporava kao trener, a ja knjige napisam u Švicarskoj i dan danas radi trener po knjigu, u to vrijeme već ja sam znao da sistem ne postoji. Ja sam ga investio 3-5-2, ja Čiro Blažević, onda su me Švabe uzele kao da je to njihovo, a ne moje, ja sam prvi napravio 3-5-2, da bi vrlo brzo shvatio da je sistem doživio svoje kompromitiranje. Prošao je put od slave do pograde i natrag. Živio je mnoge živote, imao je lice Delona i dušu demona, pjevao je o njemu veliki Ivo Tomić. Mnogi se opraštaju od njega, objavljuju fotografije poznate i slavne. Ali najveća su mu snaga bili njegovi navijači, oni koji su ga poštovali i voljeli bez truna interesa. Pa konačno, eto, tu po faktu se znalo promijeti glas da je Čiro Palenovci. Mi smo svi sjeli u auto i jurili u Palenovku. Ne bili ove, vidjeli Čiro uživo, popili i piće s njim, ne znam, stisnuli mu ruku i čestitali na jednom od bezbrojnosti. Miroslav Blažević dobio je jedini 3 puta nagradu Franjo Bučar, a Hrvatski nogometni savez imenovao ga je 2021. prvim počasnim izbornikom. Ljubio je svoju obitelj, majku, suprugu, djecu i unuče. Ljubio je svoju hrvatsku domovinu, bio je zaljubljen u nogometnu igru. Ne postoji osoba koju je sreo, s kojom je razgovarao, a da nije ostavio trag. Bio je duhovit, inteligentan, uporan, neumoljiv. Bio je Čiro. Dragi šefe, hvala na ovih velikih 40 i nešto godina. Hvala ti na svemu. Snivaj mirno, nek ti bude laka hrvatska zemlja. Ovo me vratilo u život. Zadnjih 15 minuta utakmice sam već plakao sreće jer sam vidio da nam ništa ne mogu, da pobjeđujemo i ulazimo među najveće nogometne velesile na svijetu. Želim zahvaliti Dalićoj, njegovim herojima, njegovim vitezovima koji su osvojili ovo treće mjesto na jedan ponosit hrvatski način. Svaka im čast. Taj ponosit hrvatski način kreirao je i utemeljio upravo gospodin Miroslav Čiro Blažević sa svojim batonima.
Zamolio bih predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Marijana Kustića, da se obrati ovom skupu pri kojoj priči. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, Čiro je ovaj u svom odlasku uspio onome što je odlično radio cijeli svoj život, a to je da je ujedinio cijelu Hrvatsku. Ovo zbog kojeg smo danas ovdje je tužno, ali uvjeren sam da je Čiro s neba ponosan vidjeti nas sve ovdje zajedno. Na jednom mjestu, kolege, trenere, sportaše, sportske dužnostnike, medije, predstavnike klubova na kojima radio i protiv kojih se sportski borio. Izredno mi je drago danas vidjeti ovdje i cijeli politički državni vrh. Hvala vam što ste svojim dolaskom potvrdili da je Čiro značajna ličnost ne samo za hrvatske noge, već i za hrvatsku državu. Osim bih sretan vidjeti svoje više igrače, kako bi on rekao svoje sinove, od legendarnih Janovaca do naših vatrenih. Čiro je postavljao temelje tog nevjerojatnog zajedništva koje je dan danas najveća snaga hrvatskog nogometa i zato mi je puno srce vidjeti vas ovdje sve skupa zajedno. Dopustite mi da na početku još jednom izrazim sućut cijeloj obitelji Kolačević. I svim najbližim, prije svega suprugi Zdenki, čerkama Barbara i Katarini, te sinu Miru. Hrvatski nogomet zavod vam je zahvalan što su svog supruga i oca svih ovih godina podijelili sa svima i dopustili da Čiro obogati živote svih nas. Vidjeli ste ovaj film uvod. Čitali ste proteklih dana stotine odličnih tekstova. Pogledali desetke izvrsnih priloga televizije. Nije lako izaći ovdje za pozornicu i reći nešto novo što niste čuli već u Čiri. Znate već koje je rezultat ostvario, a znate i da je društveni značaj u narvanje već uspjeha još puno veći od poslu. Dinamo 1982. godina bila je ključna u podizanju hrvatskog samopouzdanja unutar bivše države. Isto tako su donošeni 1998. godine predvođeni kapitan Zvonimir Bogdanov bili ključni u međunarodnom doživljaju Hrvatske kao samostalne, nogometno rečeno talentirane i ponosne zemlje. Bilo bi pogrešno reći da je Čiro izgubio bitku s bolešću. Nije. Čiro je uspio od bolesti bio aktivan, nasmijan, duhovit, angažiran, šarmantan, optimističan, pritak, točno onako kako smo ga svi zajedno voljeli. To u samo rijetkih hrabri i odlični ljudi. Da nije imao tu radu življenja koji je krasa svaku minutu njegova života, ne bi živio posljednjih 20 godina, dok kasno prvi puta dijagnosticirali bolest. Znao je živjeti. Čiro je volio ljudi. Drago mi je što sam u proteklih nekoliko godina imao privilegiju provesti dosta vremena sa Čirom. Da smo ga imenovali počasnim izbornikom i dali mu srebrnu medalju iz Rusije. Poznao sam ga kao nevjerojatno šarmantnu, inteligentnu i toplu osobu, te ću uvijek cijeniti njegovu podršku koju bi davao i od kad sam postao izvršni direktor, a poglavito od kad sam predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Od njega svatko od nas može puno naučiti, ali nemojmo se zavaravati, Čiru ne možemo kopirati, bar ne uspješno. Samo Čiru može postati ovu stvar, a da vam je nakon toga još simpatičniji nego što je bio prije. Da smo ovdje kako bismo slavili Čirin život i Čirinu karijeru. Smatram da je ovo za svih nas čuvati uspomenu na jednog od najvažnijih pojedinaca u povijesti hrvatskog nogometa, počevši od danas. I kao predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza obećajem da će savez na tome ustrajano raditi. Dragi Čiro, neka ti je laka hrvatska zemlja. Svaka čast Bronzu i Francuskoj, ali mi ne imamo titulu 1982. godine puno svega što sam napravio kao trener. Označio je taj fanat 1982. godine i uopće o ulozi Miroslava Čire Blaževića u povijesti građanskog nogometa kluba Dinamo, govorit će nam predsjednik kluba gospodin Mirko Bajić. Poštovani obitelji i prijatelji našeg Miroslava Čire Blaževića. Svi zajedno smo do zadnjeg trenutka tražili iskru nade u njegovom smješku koji ga nije napuštao ni do samog kraja.
Nažalost, skupina je htjela drugačije. Bolna srca je u velikoj kruzi, primili smo vijest da nam se naš dragi prijatelj, nogometni virtuoz Miroslav Ćiro Blažević zauvijek napustio i to dan prije svoga 88. rođendana. Otišao je maestro koji je slavnim i materijalnim orkestrom skladao nezaboravne simfonije. Osvajač Dinamova nezaboravnog naslova prvaka iz 1982. godine, kolaš prve velike bronce na svjetskom prvenstvu 1998. stvaratelj kulta hrvatske reprezentacije, graditelj temelja na koje su se naslonili kasniji veličanstveni rezultati hrvatskog nogometa. Jedini je trener koji je Dinamo osvojio naslov prvaka u bivšoj saveznoj ligi i u HNL-u. Jedini je trener koji je osvojio kup u doba bivše države i u samostalnoj Hrvatskoj. Maksimirsku je momča vodio 4 mandata u 3 različita desetljeća i osvojio 3 naslova prvaka, 2 kupa i super kup. Nedavno smo obilježili okrugli 40 godina od kako je Blažević prvi put sjeo na Dinamovu klupu, preuzevši momčad u nezavidnoj situaciji. Bilo je to 11. prosinca 1980. godine i tada je svoje moračaju igračima naglasio. Znam kojem smo mjestu na ljestvici. Zbog toga zadnjih dana i sam često pitam zašto u toj situaciji ideš u Dinamo. Dva su mogla biti razloga. Ili sam na cesti bez posla, pa sam morao prihvatiti što god mi se ponudi. Ili sam došao zbog vas. Bez posla ne vidio, došao sam dakle zbog vas, jer vjerujem u vas i u vaše sposobnosti. Dinamo je uvijek bio moj izazov. No prije nego što sam se prihvatio velike zadaće, detaljno sam analizirao situaciju u klubu. Mislim da on ima važan preduvjet za svakog ambicioznog trenera, kao što sam ja, a to je renome. Momčar je radio na turneji u Australiji u siječnju i veljači 1981. godine, sve je kulminirao nezaboravnim plavim prolećem 1982. godine, kada je Dinamo u sjajne izgrede došao do naslova prvaka. Popularni bijeli šal ponajviše svojim govorničkim nagrnućem, motivacijskim sposobnostima, taktičkom disciplinom, trgnuo je Momčar i utignuo je Europeka. Godine kasnije Plave je vodio do pokala pobjednika kupa, posljedne Dinamo trofeja u bivšoj državi. Uvijek je govorio da je 82. godina bila njegova godina na koju je ponosan i koju najviše voli. Sve da se osvojio svojom karizmom, specifičnim pristupom, duhovitim upadicama koje preseljavaju okolinu i neodoljivim šarom. Osobno sam ponosan što sam bio među ljudima koji su stavili platformu za Blaževićev povratak u Dinamo 1992. godine. Bio sam tada zajedno sa gospodinom Zoranom Zrednićem dio stručne komisije za angažiranje novog trenera. I gospodin Blažević je u toj sezoni osvojio naš prvi naslov prvaka u samostalnoj Republici Hrvatskoj. Ove godine obilježavamo krugli 30 godina od našeg prvog pokala u HNL-u i 20 godina od zadnjeg naslova pod njegovim vodstvom. Svima nama koji su tolike godine bili bliski, ostaje sjećanje za cijeli život, ostaje uspomen, brojne zgode koje se uvijek pričavati. Građanski nogometni klub Dinamo i ovom prilikom izražava duboku iskrenu sućut obitelji i prijateljima našeg nezaboravnog Miroslava Ćire Blaževića. Neka mu je vječna slava i hvala, počiva u miru. Jednom sam trenutku zaradio sa novim novce i pomislio, pa ja sam biznismen sami i odmah sam vam protirao. Nije me Bog naravio ni zašto sam da budem trener. Bio sam trener uvijek i to ću uvijek i ostati. Po tome kako je Čiro bio trener, jako dobro zna i puno vam može reći gospodin Zorislav Srećić. Izvolite. Poštovana obitelj Blažević, poštovani sudionici ove komemoracije, poštovani TV gledatelji, dopustite da prije svega izrazimo duboku sućut, duboku žalost obitelj.
status trenera svih trenera. Zato u ime svih nas koji smo s njim bili bliži ili indirektni suradnici, još jedan put hvala obitelji koja je utkana preko svog eminentnog predstavnika u, iskreno rečeno, sva događanja i stvaranja u hrvatskom nogometu, ali ne samo u hrvatskom, nego i u prostorima drugih država, odnosno drugih klubova. Djelovali smo zajedno više godina, više decenija. Od njegovog dolaska u hrvatski nogometni prostor, bilo je to u vrijeme suradnje u Dinamu, kasnije u Savezu i kad sam odlazio iz Dinama 94. godine, rekao mi je, sine, ma nemoj žuriti osam. Odgovorio sam, mi nismo nikad, bar moj odnos prema njemu nije bio u komunikaciji putem izuzetno popularnog nadimka. Komunicirali smo na relaciji gospodine Izborniče, odnosno gospodine predsjedniče. Rekao mi je, ne možete žuriti, moj odgovor je bio, moram ići, moram i čekam vas u hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, odnosno u hrvatskom nogometnom savezu. Kao trener, bio je pravi elit, premijer da me dobro razumijete, bio je izuzetno nadan, talentiran u području komunikacije, u području stvaranja odnosa, stvaranja atmosfere, motivacije. Držao je na stotine treninga, na stotine govora o različitim prilikama, ali ne samo u prostoru nogometa, nego i u poslovnim krugovima, velikim kompanijama, tako da je sveukupna njegova osobnost bila izražena kao interpretatora nogometnog znanja, nogometnog iskustva, ali obzirom djelovao po čitavom svijetu, bio je i svojevrsni ambasador Republike Hrvatske. Nogomet je, kao što znamo, najrasprostranjenija, najpopularnija svjetska igra. Nogomet je radost, nogomet je veselje. Povremeno možda dođu neki tužni sati ili dani, ali to je svjetski proces. To je, nogomet je vlasništvo svih zemalja, vlasništvo svih naroda. Milioni ljudi, što direktno, što indirektno, okupljaju se oko igre koja je nama toliko draga, toliko bliska i koja je izuzetno pomogla u promišljbi Republike Hrvatske. O gospodinu Blaževiću, Miroslav, trener svih trenera, ovih dana je gotovo rečeno sve, vidjeli smo kroz prikaz filma njegove višegodišnje aktivnosti, iskreno rečeno, nije bilo jednostavno s njim izdržati sve ove godine i decenije, ali svi smo nakon komunikacije s njim u različitim prilikama spoznali da se radi o jednoj par excellence osobi koja može djelovati u svim emergentnim situacijama. Obzirom na prikaz u medijima i u filmovima, ne bih se ulazio u to područje, ali bi možda kroz 3-4 događaja u naravi prikazao sveukupnost njegove mogućnosti, sposobnosti i snalaženja u situacijama gdje su negdje bile ugodne, negdje su bile neugodne. Pa dopustite da kroz 4 prizora malo evociram i te događaje. Godina je 1993. 18. kolovoza, kup prvaka, trebala se igrati utakmica prva farske odluka Dinamo. Dinamo je na vrijeme krenuo, kad je došao
U zonu spuštanja aviona Farske otoka konstatirano se da su vremenske prilike toliko loše da se neće spustiti, avion se mora vratiti u Škotsku, tamo je momčad premoćila i drugi dan ujutro krenula ponovo u pravcu Farskih otoka. Dobro je poznato po pozicijama natjecanja da se u mjesto odigravanja mora doći dan ranije. Avion se približio ponovo aerodromu, međutim vremenske prilike su bile loše. Pilot je kolebao da li se spustiti ili ne spustiti. Naravno, spasitelj u toj situaciji bio gospodin Miroslav, koji je u avionu zagrmio, tako da su svi malo istresli, spuste se. Avion se spustio, sve je bilo, što se kaže, lege artis, podigrana utakmica, pobjeda Dinama i u povratku nije bilo problema. Sljedeća slika i sljedeća situacija je pripreme za svjetsko prvenstvo u Francuskoj u održavanju su u Poreču. U to vrijeme čuveni Paul Gerter, Paul Schuker, bio je član nogometnog kluba Sevilla. Dolazi pismo iz Sevilla i ljudi iz kluba moli da se da mora pustiti da dođe odigrati posljednju utakmicu španskog prvenstva, jer ona je presudna za opstanak kluba u najjačem nogometnom razredu Španjolske. Predmijevam da svi, ali pogotovo oni koji se malo i bliže bave nogometom, znaju da nije praksa i da je vrlo teško se igračima odobrava da se završi priprema odu na neke druge obaveze. Sljedila je konzultacija gospoda izvornika Miroslava i njegovih suradnika i njegova je konačna odluka bila Davor Mužić. Davor je otišao, odlično odigrao, mislim da je postigao čak dva gola. Sevilla je ostala član prve lige. Govorim to zbog toga da malo predočim kako je bila atmosfera, kako je njegova sposobnost bila da uđe u svoj vrstan rizik, a ipak ima to pozitivnu posljedicu. Sljedeća ta događaja su bila vezana na jednu iskreno rečeno super njegovu specifičnost. Pripreme su trajeru, idemo protiv jednu međunarodnu utakmicu iz kategorije takozvanih vrlo važnih. U to vrijeme nije bila idealan odnos između tiska, odnos medija i saveza. U hotelu Vestin pripremamo se za press konferenciju, ono tradicionalno dato od utakmicu i idemo mi zajedno. Između osnovu kažem, ja sam ga titulirao kao gospodine predsjedniče, kad dođe ono pitanje, ono će sigurno doći predzadnje ili zadnje, to je pravno područje, pustite, ja ću nam odgovoriti. Da vas poštedim, odgovorili ću po teškoću koje mogu iz toga proizaći. Dobro, konferencija je pri kraju, dođe do pitanja, naravno po dogovoru i on stane na nogu kao signal da on se više, da je on završio, ali njegov odnos i prema javnom mjenju bio posljedan, uvijek do kraja odgovora. I on kaže, dragi dame, ja bi vam odgovorio to na pitanje, ali ne da mi moj inokosni organ, volijete element inokosni organ, i sad ne mogu vam odgovoriti, on će vam odgovoriti. Naravno, on je dobio pljesak, pa ja sam morao biti u specifičnoj situaciji kao da sam učinio nešto što nije bilo vredno. To je bio izbog gospodina Miroslav Blažević. I na kraju bih spomenuo još jednu situaciju. Oni koji dobro ili poludobro poznaju i poznavali su naše pobjede noga gospodina Miroslava, naše sjedište bi više bilo u jednoj maloj ulici koja graniči sa čuvenom ulicom kralja Zvonimira. Naravno da sam uvijek respektirao i bio posebno obazriv prema njemu, a u toj našoj zgradi u hodnicima su bile fotografije događaja na momentnih slika. I sad, u znak pijeteta, u znak njegove respektiranja prema njemu, ja njega pratim do izlaznih vrata ne iz zgrade, nego iz
Miroslav Blažević, osoba koja će ostati sasvim sigurno u našim mislima, u našim srcima, kao izvor znanja i sposobnosti i koje će naše buduće generacije koristiti u svojim praktičkim daljnjim doprinosima hrvatskom nogometu. Aleja velikana, Mirogradska aleja velikana, biti će novi stalni dom našeg izuzetnog nogometnog erudite, osobe koja će ostati zapisana velikim, velikim slovima u povijesti hrvatskog nogometa, a mi ćemo sasvim sigurno redovito obilaziti mjesto njegovog boravka. I na kraju bih spomenuo, zadnji naš kontakt bio je 5 dana prije 8. ovoga mjeseca i između ostalo, kad sam prepričao događaje, rekao je: sin, pozdrav sve i napomeni, podsjeti, citira ga: nikad se nemojte zamoliti pomaganju svoje domovini, zašto je i nastavio. I vrlo su mnogo. Hvala i pozdrav. Kada te zvone,
Nema ništa bolje od novinarskog posla. Imaš svu vlast, piješ ljudima krv na slamku i još te plaćaju za to. Nogomet je izgubio velikog trenera, a mediji su izgubili omiljenog, najboljeg sugovornika. O njegovom tom posebnom odnosu s medijima govorit će čovjek iza kojeg stoji glas, koji će uvijek povezirati sa famoznom utakmicom protiv Nizozemske na svjetskom prvenstvu u Francuskoj, kada je Hrvatska se okitila bronzanom medaljom, gospodin Dražen Ćosić. Nemate pojam kako je to teško. Čak za čovjeka koji je pred 2 miliona ljudi bez problema prenosio finale svjetskog prvenstva ili neke od najvećih sportskih događaja Hrvatske u njezinoj povijesti, od bronce u Francuskoj do velikih uspjeha Janice Ivice Kostelića, mojih dragih rukometaša Željka Marovića ili drugih. Vjerujte mi, nikad nisam imao takav pritisak, takvu nervozu i nikada mi se ruke nisu tako zlavne. Zapravo, zadnja dva dana trenutka kada me obitelj zajedno sa Nogometnim savezom zamolila da se u ime svih hrvatskih novinara i medija oprostim od našeg dragog Čive, ne spavamo. Nisam znao zapravo što reći, što zapravo ponovno podvući, a da još nije poznato napisano ili da nije izrečeno o pokojnom Miroslavu Čivi Blaževiću. I odlučio sam se zapravo izvojiti nekoliko crtica koje će još jedan put dočarati čiji jedinstveni talent za prepoznavanje ljudi, trenutaka i situacija. To je talent koji se ne može kupiti, to je talent koji se ne može stvoriti, to je talent s kojim se jednostavno čovjek rodi, razvija ga i usavršava i dovodi do savršenstva kao što je to radio Čiro Blažević. Dakle, kao mladi novinar 1982. godine dobio sam zadatak od urednika da napravim razgovor sa Miroslavom Čirom Blaževićem, još sam tada radio u zagrebačkoj Panorami. Ni tada nisam spavao, naravno, cijelu noć, jer sam prvi put u životu se trebao sresti s čovjekom koji je u tom trenutku bio Bog, do kojeg je bilo jednostavno gotovo nemoguće doći, ali meni se ipak to nekako dogodilo i ostvarila mi se želja. Sjeo sam napisao otprilike 5-6 nekakvih pitanja za koje sam mislio da bi bilo važno da na njih Miroslav Čiro Blažević odgovori. Onda bi se za pola sata probudio, bacio bi taj papir u smeće jer sam zapravo se sjetio da je možda to ovih zadnjih dana na ta pitanja Čiro već negdje odgovorio, pa bi se za pola sata još jedan put probudio i tako sam zapravo proveo cijelu noć da nijednog trenutka nisam popio oka. I dolazim na razgovor sa Čirom u prve 3-4 minute upoznavanja tko sam, što sam, odakle dolazim, koliko se bavim novinarstvom. Zapravo, a Čiro je sve volio znati, shvatim da Čiro me skenira, da me snima, da zapravo u tom trenutku onim svojim nepogrešivim šestim čulom on zapravo vidi da pred sobom ima nekoga koji je prepun straha poštovanja prema njemu, čije nogometno znanje zapravo krhko i kojeg neće zapravo navesti na pogrešan trak. Sva pitanja koja sam osmislio u svojoj glavi i koja sam trebao postaviti Čiri zapravo su se pretvorila u Čirinu priču. Tek kad sam došao u montažu sam shvatio da zapravo tog intervjua nije bilo ništa, jer bila je to zapravo Čirina priča, bio je to njegov intervju, on je smatrao da u tom trenutku treba da poslati neku drugačiju poruku hrvatskoj javnosti. I gotovo sam siguran da sve moje kolege također su proživjeli takve sudbine. Jer kad biste došli pred Čiru, mogli ste biti najspremniji novinar na svijetu, ali Čiro bi vas uzeo u tu svoju nekakvu magičnu kutiju i jednostavno pretvorio u priču koju je on mislio da treba u tom trenutku ispričati. Rekao sam već da je Čiro imao taj nepogrešivi osjećaj za procjenu situacije i ljudi, pa ću vam na tom tragu izdvojiti dvije crtice iz njegove 98. dakle, utakmice koja je definitivno na poseban način obilježila i njegove i naše živote. Onaj dan kad smo izgubili polufinale protiv Francuske, svi smo naravno bili tužni, razočarani, slomljeni i nikom zapravo nije bilo ni do čega. Mi smo otišli na jednu kasnu dosta večer u latinsku četvrtu Parizu i u neko doba noći, duboko negdje iza jedan sat, pojavio se jedan od naših igrača sa suprugom, prijateljima i mi smo svi u šoku.
Ne znamo zapravo što se dogodilo, kako je to moguće. Za tri dana igramo utakmicu za treće mjesto i sad se nervirao, ko će otići do njegovog stola pitati je li došlo do nekakvog sukoba, u čemu je problem. I ipak na kraju, kad je u 15 minuta dolazimo do tog igrača, pitamo što se zapravo događa, kaže on, nemate vi pojma tko je čio. Završila je utakmica, rekao nam je, slobodni ste u 4 sata u krevetima i ako neko pretjera, sutra ću vam iščupati dušu na treningu. I tako je doista i bilo. Sutra dan smo došli na trening u 11:30. Čiro je imao jedan užasno težak, zahtjevan trening. Jedan dio tih igrača to zapravo nije uopće mogao izdržati i pobjegli su u slačionici otprilike brzinom munje. Čiro je znao da igrači i da svi zapravo trebaju nekakav iskušni ventil, da trebaju neki predah, da trebaju, što danas moderno kažemo se, moraju resetirati. I igrači su na to fenomenalno odgovorili. I još jedan važan segment iz te utakmice, još jedan zapravo pokazatelj kako Čiro čita neke stvari koje nitko od nas vjerovatno ne bi pročitao u tom trenutku. Vjerujem da ćete se svi složiti da je te 98. Nizozemska igrala u Hrvatskoj vjerovatno najbolji nogomet na svijetu. U četvrtfinalu su dobili Argentinu, u polufinalu nesretno nakon 11 teraca izgubili od Brazila. I sada ta Nizozemska razočarana kao i Hrvatska dolazi na tu utakmicu za treće mjesto, a Čiro je silno želio osvojiti to treće mjesto jer je znao biti treći znači otići u povijest, otići u legendu, osvojiti četvrto mjesto zapravo, toga se niko ne sjeća jer ne znam da li se neko od vas sjeća, evo prije 5 godina je bila Rusija koja je bio četvrti. Idemo na utakmicu, ogroman je strah da se ne izgubi ta utakmica jer završiti svjetsko prvenstvo sa 2 poraza je nešto što će vas proganjati vjerovatno cijeli život. Ali osvojiti treće mjesto, to je već velika stvar. I mi smo fantastično otvorili utakmicu sa odličnim govorom tijela. Imali smo čak i tu jednu priliku u početku i Čiro shvati da je Nizozemska u puno većim problemima i poručuje igračima koji dolaze u zavut liniju, oprostite mi na izrazu, ovi su u većoj poziciji od nas, idemo ih, možemo ih dobiti. I mi smo to upravo napravili. Robert Pocineški u 14. minuti zabio prvi gol, Davor Šuker je govorio na nizozemsko iznenađenje u 36. Kako si mogao, sine? Kako si mogao zaboraviti svoga Čiru? Ja i dalje ne razumijem. Ja kažem, Čiro, u čemu je problem? Sine, ti si to tako lijepo prenosio. Ti si toliko emocija unio u taj prilaz. Ti si toliko ljubav. Samo to i
pretendiram, a vjerujte mi. Po posebnom odnosu Čire i njegove domovine i kasnije zemlje u kojoj je radio kao izbornik, povjeriće njegov veliki prijatelj, gospodin Emir Hadžihaf. Ispričavam se. Hadžihaf. Vjerovao sam cijelu večer. Mi danas ispraćamo jednog realiziranog čovjeka. Pitanje realiziranosti nije pitanje obrazovanja, diplome. Upoznao sam snimajući filmove goršake koji nisu znali čitati i pisati, ali su bili jako realizirani. Upoznao sam dvostruke doktore nauka koji su bili nerealizirani. Pitanje realiziranosti, pitanje tvoje duhovne vertikale i onoga što si na neki način ponio od kuće. Kako Ciro bio harizmatičan? Čiro bio šarmantan. Ja znam puno harizmatične ličnosti koji nisu bili šarmantni. I šarmantni koji nisu bili harizmatični. Ali kad čovjek spoji i harizmu i šar, onda je to triumf. Karizma se stvara iz četiri lukavca. Bog ti spusti jednu vrstu genetike, poneseš od kuće odgovor svoj, selektiraš razna iskustva u životu i uzmeš ih unutar svog osobnog iskustva i četvrta stvar za karizmu je, po meni najbitnija, to je emitiranje ljubavi. Ima i peta za koju Dostojevski kaže sve dok ne ubijemo dijete u sebi imamo šansi da nam život bude lijep. Ako ste gledali onaj klip njegov sa dječacima gdje jednog dječaka proziva kao djevojčicu i onda pita ovog drugog dječaka, je on stvarno muško ili žensko? Tog trenutka njemu je 10 godina. I to je ta ljepota koju je nas Čiro obogatio. Dakle, to dijete je njemu. I sa 88 godina on je u sebi gajio, zapravo iz njega izlazilo dijete, ta prostodušnost, ta naivnost, ta energija koja je naravno dobijala i svoja krešenda. I pogledajte taj fenomen o kome je govorio predsjednik Saveza. On je jednu više nego osnovnu psovku, pa možemo reći vulgarnu psovku, pretvorio u milu ugodnu sintagmu ili jednu urbanu poetiku. Pa su ljudi želi da je on počasti tom psovkom kako mu bilo bliži. Ne proba neko to da uradi, ne samo na ovim geografijama, nego bilo gdje. Dakle, toj psovci su zeleno svjetlo dali vrlo polivalentne heterogene strukture, jer da su naše bake, naše nare, da su vjerski službenici, da su konzervativni i onako britanski dijelovi naših društava i to je mogao samo on. Da se ne prekida program uživo u toku psovke i da ta psovka dobije, kako sam već rekao, kontekst urbane poezije. Ne volim spominjati vlastita imena, ali uvijek nekog čovjek zaboravi, ali on Čiro je meni bio, kad je u pitanju ta spotska, taj spotski kontekst i ta izma nešto slično Mati Pavlovu. Znači, to su ljudi koji dominiraju iz drugog plana, koji se ne nauču, koji te potpuno fasciniraju ne želeći da u tom trenutku stvore neki afekt u svaku. Takav je Dražen Petrović, takav je Lano Balić, takav je Janca Kosović i brat njen. Dakle, tu vrstu harizme u svjetskom sportu imao su Muhammed Ali, imao je Artur Sena, recimo Pele. I on zaista pripada to jednoj kategoriji harizmatičnih ličnosti koje su na neki način odrijedili naše živote. On je odsanjao svoje sna, a mi smo od njega odsanjali svoje snove.
Kažu da su Amerikanci poslali još davno u svemir da istražuju nove civilizacije pjesmu Beatlesa Yesterday koju je Paul McCartney upjevao, poslali su I'm Proud of Him, Martina Luthera Kinga, jednu čudni govor iz augusta mjeseca 68. godine i poslali su fajke zapise Disney filmova, ne znam, Mary Poppins, Snježana i sedam patuljaka, Bambi, Dumbi, Mickey Mouse. Ovo što ću reći nije na nivou anegdote. Ako stvarno žele da pronađu neke nove civilizacije, ako žele da ostvari kontakt, bilo bi dobro, to može i Hrvatska da napravi s Bosnom, recimo, zajedno, da pošaljemo fonetski zapis njegove rečenice sine da ti Čiro nešto kaže. Na taj fon će se sigurno prilijediti u svemiru neka civilizacija koju će Čiro na najljepši način reći i kako kaže njegova sestra malo prije koji je rekao na telefon, napravit ću gore najbolji sastav i pobijediti vragove. I na kraju druga, i završavam, druga simbolika, 15. veljače. 15. veljače umro je Sokrat. 399 godina prije Krista. Tačno 15. veljače. I tu ima neke kruge, ima neke simbolike, jer Sokrat je na dan svoje smrti izgovorio rečenicu, citat: Građana tijene, ja sam idem u smrt, a mi u život. Ko od nas je boljen, to zna samo Bog. Dragi Čiro, hvala ti što si mi dozvolio da ti se približim kod ti leđe. Hvala ti za sve susrete od Zagreba, Kraljice, Opatije, Sarajeva, Mostara, Lisabona, Budimpešte, Ljubljane. Išli smo zajedno na utakmicu sa Portugalom. Imali smo Portugal, Džeko Pečka. Aktivan rezultat, 1-0 prije Zenice, ali nije se dalo. Imam potrebu da završim ovaj govor sa dvije privatne stvari, da se zahvalim dvojici ljudi koji su mi bili bitni da u vremenu dok sam snimao film u Hrvatskoj, već sam 3 mjeseca u Hrvatskoj, budem u Širu 10 dana prije nego što ću umrijeti. Zahvaljujem se tebi, Miro, za onaj divni susret kod vas u Šanu, tebi Crni i tebi, gospodine Mio Pa. I na kraju još jedna zahvala u ime cijele ekipe navijača Hrvatske u Bosni i Hercegovini, gospodine Davaču. Gospodine Davaču, ja osobno i svi navijači Bosne i Hercegovine zahvaljuju vam se i Hrvatske, naravno Hrvatska igra, na izjavi koju ste dali nakon utakmice sa Argentinom. To rade ljudi koji su davno raskrstili sa svojim egom. Hvala ti. Najsloženiji dio odnosa između igrača i osobe koju trebaju slijediti je to da te respektiraju, a da te vole. Teško je postići to da se nekoga bojiš, a istovremeno ga voliš. Kako je Čiro, kako maestralno balansirao između tog respekta i ljubavi i tako proveo Dinamo do povijesnog uspjeha 1982. godine, govorit će vratarska legenda Dinama, gospodin Marija Kula. Dragi prijatelji našeg Miroslava Čire Blaževića. Teško je u ovim trenucima, u ovoj kratkoj formi, dočarati značaj i ulogu našeg nenadmašnog trenera, njegov utjecaj na razvoj generacije, cijele generacije. Kako u nogometnom, tako i u ljudskom smislu. Njegov dolazak u Dinamo u prosincu 1980.
bio je prekretnica za sve nas, za kompletnu momčad, za Dinamo, za klub, ali i za samoga šefa. Svi smo mi na neki način zajedno rasli, zajedno sasali, zajedno se formirali u cijelinu, koja je na kraju dosegnula vrhunski vrhunac, svoj vrhunac tog nezaboravnog proljeća 1982. godine. Bili su to temelji na kojima smo kasnije gradili svoj sportski i životni put i Blažević i svi mi ponosni. Ponosan sam što vam se mogu obratiti u ime njegovih novovetnih sinova, kako nas je Odrilja zvan nazivao. Ali isto tako je u svima nama tuga i nevjerica da moramo nastaviti bez njega. Pamtimo ga kao sjajnog govornika koji je na svoj specifičan, ali istodobno konkretan i jasan način znao prenijeti svoje razmišljanje, zahtjeve i ponajprije emocije. Njegova duhovitost, njegov kišar, doista su bili posebni. No prije svega bio je veliki autoritet i inzistirao je na redu disciplini. U tom je segmentu postavio vrlo čvrst gard. Čak moram priznati da je kod nas postojao i određeni strah i određeni respekt prema šefu, jer se on tako postavio bio beskompromisno i oštro. U startu je nametnuo konkretne zahtjeve, kriterije i pokazao iznimnu ozbiljnost. Ono što je ključno je to što je u cijelu našu momčad unio posebnu energiju, podignuo nam samopouzdanje do neslućenih visina. On je kako na terenu, tako i među igračima i navijačima kreirao nešto novo. Neku novu priču. Oko Dinama se odjednom rasplamsala euforija. Ljudi su bili oduševljeni, dolazili su na utakmice s puno veselja, s velikim entuzijazmom, dolazili su s nečim posebnim. Takav ambijent i nama igračima bio snažan poticaj da na terenu pružimo i više nego što smo i mislili da možemo. Stvorio je okruženje u kojem je svatko od nas probijao granice vlastitih mogućnosti. Na znamenitoj turneji po Australiji u siječnju i veljači 1981. godine stvorio je momčad koja je godinu i pol kasnije osvojila naslov prvaka. Sjećam se da smo tada u 23 dana preletili više od 50.000 km. Tada su se primjerice kao standardni branici nametnuli Milivoj Bračun i Zvijezdan Cvetković. Posebno je bilo izvođenje Sergeja Bračuna kao napadača na poziciju desnog beka. Marko Mlinarić postao je kreator, idejni pokretač i duša Dinama, a trener Blažević ga je dodatno psihološki podigrao i istaknuvši da je on Dinamo Maradona. Blistali su Stjepan Deverić, Sješko Cerin, naš kapetan, vrlo bitan za nas, Velimir Zajec, kasnije Zlatko Cico Krančar i svi ostali. Nakon povratka sa turneje rekao je: sinovi moji, sad sam shvatio da imamo momče za naslov prvaka. Baš sam na svom primjeru osjetio kako je osježenje Čiro bio za sve nas i kako nas je drgnuo iz svoje zvršne letargije. Imao sam problema s ozljedama, osjećao sam se da sam u drugom planu, a na toj mi je turnjeri u potpunosti vratio samopouzdanje, promovirao me prvog vratara. Umjerio me da je vratarska uloga jedna od najvažnijih u momčadi i pružio mi puno povjerenje i jasno da uz takvu potporu želiš pružiti i više nego što možda i možeš. On je i u trenerskom smislu bio nogometna avangarda za ono vrijeme, a tu mislim na način igre, tehničku odlučnost igrača i uigranost. Mi nismo išli u veliku širinu što se tiče taktičkom smislu, već smo koristili 3-4 varijante koje smo dobili do sada 6. Tako smo zabijali puno golova kroz konkretne akcije, kroz prekide i uvježbe na kretanju igre. Blažević i trenici bili su u jednom dahu,
Izlazili smo iz slačionice trkom na teren i trening je trajao oko 60 minuta, 70, maksimalno do 75 minuta, ali sve u jednom intenzitetu, sve znači punim gasom. Nije se moglo dogoditi da se malo odmoramo, da popričamo. U ono vrijeme to je bila avangarda. I to je vrijeme i to je vjerojatno jedan od razloga zašto to sve tako dobro funkcioniralo. Dinamo je 1982. godine gajio totalni nogomet, a to znači igra na cijelom prostoru. No nije to bilo moguće provesti bez čvrste discipline. I sjeća se kako nam je šef često govorio, nemoj da se netko zabuni pa da li infekcira momčad s nekom nonšalancijom. Osobno sam ponosan što sam sudjelovao u čak tri njegova mandata u našem klubu, prvo kao vratar, a poslije i asistent u stožeru. Osobno sam počašćen što sam bio i u njegu i u stožeru Hrvatske nogometne reprezentacije. Dragi naš šefe, hvala na svemu. Hvala na nezaboravnim trenucima, na trofejima, sjećanjima, na potpori, ali i brojnim anegdotama. Hvala što ste bili uz nas, a mi smo ponosni što smo vas slijedili. Neka vam je laka hrvatska zemlja. Počivali u miru. Još prije početka svjetskog prvenstva 1998. godine sam govorio kako ćemo mi biti prvaci, a ljudi su mislili kako sam lud. Pričao sam kako imamo najbolje igrače na svijetu, u to sam se stalno uvjeravao na treninzima. Imao sam argumente i adute za to jer oni su bili stvarno prava klapa i doslovno su bili svi za jednoga, jedan za sve. Jer da nisam tako visoko digao letvicu očekivanja, nikada ne bismo završili kao treći na svijetu. I do dan danas ta letvica očekivanja, ali i letvica rezultata je podignuta na najvišu moguću razliku. Naša mala Hrvatska ima tri medalje sa svjetskih prvenstava, više od većine svjetskih velesila, a prvo od njih, možda ono najtežu i najvažniju, osvojio je upravo Čiro sa svojim vaterima. Ispred te legendarne generacije govorit će jedan od njenih lidera, gospodin Igor Štimac. Poštovana predsjednika obitelji Miro Katarina Blagora, iskreno saučešće u ime njegovih sinova vatrenih, ja ću vam se obratiti umjesto našeg dragog kapetana Zvonimira koji se divnim pismom oprostio od šefa prije nekoliko dana. Sve već rečeno. Naš prvi susret, Očiću sin, Španjolska, 94. je kraj ožujka, Čiro imenovan za izvornika. Mene prati nekako iščekivanje teško kakav će biti taj susret. Dolazim u hotel u Valenciji, u lobiju nalećem rano na njega. A on onako, sa osmijehom toplim, veli, dobrodošao sin. Rukujemo se, ali u jednom trenutku taj stisak ruke se pojačava, izraz lica postaje ozbiljniji, unosi mi se u lice i veli, kažu mi da si zajebat tip. Da te se pripazi. Nisam znao kako reagirati, tražim odgovor, nema ga, ali nije mi dao vremena da odgovorim. Sad nastavlja jednim tonom, gotovo tepajući. I kaže, bit ćeš ti moj Čikak. Onaj moj pozitivni lider na terenu, kakvog ja trebam. I treće bih! 10 sekundi mu je točno trebalo da me osvoji. Da me ima u potpunosti. Da ga slijedim, da ga pratim, a što rekao, a što tražim. Do te mjere mislim da je Slavi najbolje opisao taj naš odnos između vatrenih i šefa kada je rekao, citiram, vjerovali smo mu toliko i onda kada je gledao, kada smo znali da laže.
Toliko smo mu vjerovali i bili ga spremni pratiti. Ona topla bosanska duša, šarm, švicarska preciznost i gospoština, maniri. Sve je to krasilo našeg šefa i nije mu mogao niko odoljeti. Imao sam sreću da sam iskoristio tu priliku 2005. godine ostvariti mu jednu njegovih želja i dovesti ga u naš klub Hajduk. I svi su se pitali kako će to izgledati. Nezgodno je bilo što nismo u tom razdoblju te zadnje utakmice kada smo ga imenovali trenerom, pa do početka priprema imali nikakvih akcija, ali njemu je svaki dan bila akcija. To vrijeme je dalo onim skepticima i kritičarima malo prostora da se razmašu, a šef bi se samo svako jutro naružao smiješkom, obukao najbolji sako koji je imao u ormaru i naredio bi, idemo među rajusine. Gradom, od kuta do kuta grada, svaki dan, među ljude. Nije se nikad umorio rukovati se, pozdravljati se, razmijeniti prigodne riječi sa bilo kim, fotografirati se sa svima koji bi strpljivo čekali. To je bio naš šef. Topla riječ za svakoga, osim za svakoga. Pa i oni koji neumjesno odbacili sa određene distance, uzvratio bi im poljubcem i pozdravom i otopio tu nelagodu koja se na trenutak pojavila. Rekao bi da je bio čovjek koji je bio u stanju topiti bilo koju santu leda u trenutku. Tom svojom bosanskom dušom, svojim šarom i toplinom. I falit će silno, naravno, ali mislim da bi on najmanje želio da tugujemo. Trebamo slaviti njegov život, slaviti njegove uspjehe, pratiti njegov put, jer sam ste rekli, Leticu je podigao jako visoko. I za kraj ime svih njegovih sinova, oprostit ću se, a nedavno sam tek čuo te njegove stihove koje je posvetio svojoj majci Kati. A on ide ovako, ne znam, da li si daleko ili si blizu. Ali ja idem na počinak s tobom. I s tobom se budim. Ti si uvijek u srcu mom. A onda kad nostalgija u grč svijem tijelo, znam, ti si se pomakao u srcu. Neka ti je lako, hrvatska zemlja, šefe, počivaj mi i Boži.
podrške obitelji. Hvala gospodinu Plenkoviću. Isto tako prekrasno pismo i što ste bili uvijek tu uz oca. Gospodin Jandroković, otac vas je jako cijenio. Hvala gradonačelniku što ste nam omogućili i bili tu uz nas. Zahvaljujem se medicinskom osoblju Merkuru i Rebru. Uvijek se nađe pokoji anđel tamo. Doktoru Šanteku, doktoru Smodeku, Emini, ekipi iz Graca. Vlatki, puno hvala. Mi smo ovdje da slavimo njegov život. Njegov život je bio prekrasan. Ostvario je svoje snove, ostvario je naše snove. Tata, meni je privilegija bila biti tvoj sin i uz tvoju karijeru biti uz tebe i upoznat sve ove divne ljude i dogodovštine i sve lijepog što si nam uspio dočarat i donijet. Ja mogu samo biti sretan, imam jednu veliku obitelj ispred mene, a mi smo svi njegovi sinovi, kao što je rekao Igor, i svi vatreni. Moj otac je bio čovjek koji imao veliku ljubav prema svima i dijelio je tu ljubav bez ikakvih kompromisa. Nije imao predrasuda prema nikome, niti boju kože, rasu, sve je volio. Obožavao je ljude i dijelio je svoju ljubav koliko god je mogao. Držao je do svojih ideala, do svojih principa. Nije se tu dao nikad na drugi put odvest. Tuđman i Hrvatska su mu dala potpuno povjerenje i bili su tu kad je on trebao njih, a Boga mi im je i on uzvratio na svoj način. Bosna mu je dala taj životni instinkt, Švicarska preciznost, Francuska virtuoznost, ali nada sve je volio Hrvatsku. Hrvatska mu je bila sve. Svetinja, sve mu je bila Hrvatska. Bio je istinski građanin ovog svijeta i nije se nikad razdvajao i radio nekakve razlike između malih i velikih ljudi. Volio je sve nas, volio je puno mamu Nenu, Katerinu, Barbaru, mene, svoju unučad, Filipa, Mikaela, Vincenta, Linu, Mavi, Damjana, tetu Seku, Ljubicu. Možda nije uvijek mogao biti tu, ali uvijek smo ga osjećali, njegovu prisutnost, njegovu sigurnost. Sve nam je dao. Zadnje dane mi je govorio da ga pustim da ode. I to je bila njegova želja. Otišao je svjestan do zadnjeg daha. Otišao je u miru i spokojan. Ljubice, hvala ti što si bila tu za tatu do posljednjeg pogleda i što si dala svu tu dobrotu i ljubav cijelo svoje vrijeme. Ipak mislim da sad on negdje tu gore slaže svoju najdražu ekipu vatrenih. I
taj njegov pozitivan duh će živjeti uvijek i uvijek ćemo ga nositi. Jer ko je bio sa Čirom Blaževićem, njegovo srce je bilo ispunjeno. Vjerujem da je on sada tu negdje. Bih htio da slavimo njegov život, jer treba živjeti taj život kao što ga je živio moj otac, kao što ga je živio Čiro. Tata, ponosan sam na tebe. Živit ćeš vječno i svi te volimo. Hvala vam lijepa. Evo za kraj, ispred Hrvatskog nogometnog saveza i obitelji Blažević, zahvaljujem svim današnjim govornicima na jako lijepim riječima, kao i izvođačima Neri Stipičević, Borisu Novkoviću i Toniju Cetinskom što su uveličali ovaj događaj, kao i svima ostalima uključenima u organizaciju. Zahvaljujem svima vama na dolasku u ovako lijepom broju. Od 12 sati će se na Mirogoju izmjenjivati počasne straže uz ljes, a u 14 sati započet će obred na početku kojeg će govoriti izbornik hrvatske reprezentacije, gospodin Zlatko Dalić. Bilo bi pretenciozno s moje strane imitirati taj prepoznatljivi Čirin izričaj, ali dopustite da završimo s još jednim njegovim citatom. Nemam neostvarenih želja. Uvijek sam imao lijep život i od neprijatelja sam napravio makar polu prijatelja, a kasnije i prijatelja. Tako da bih molio ljude, poštedite se žalosti za mnom jer odlazim spokojan i to je jako lijepo. Pa umjesto minute šutnje predlažem da se s Čirom oprostimo ovako, onako kako zaslužuje čovjek koji je u naše živote donio toliko radosti, s jednim velikim aplauzom. Hvala ti, Čiro.